pomoći nam zapravo da osim ovog podizanja kapaciteta, a imajući u vidu sve ove probleme, prijetnje i izazove, da iskoristim eufemizam, koji nam dolaze, a generirani su šta ekonomskom nestabilnošću, šta brojnim ratovima, šta unutarnjim politikama Europske unije, da malo porazmislimo zajedno, i nismo još čak ni spomenuli, ovaj razgovor nam malo prekratko traje, dodatni val militarizacije koji nam nosi cijela ta nestabilnost, jačanje konzervativnih snaga i desnice, koje bi također trebamo imati u vidu, s kojim se također trebamo nositi, imajući u vidu sve to zajedno i činjenicu da smo na neki način dio civilnog društva, kako, gdje je naša snaga zapravo u tome i kako uopće možemo odgovoriti na te izazove. Evo, to je moje završno pitanje za naše paneliste, ali također vidim vas u publici puno koji bi mogli i znali odgovoriti na to pitanje, da slobodno dopunite, to je negdje naš način rada, nema nema ni točnih i netočnih odgovora, u principu u komplementarnosti našeg znanja se možda krije odgovor. Pa evo, ko od vas želi prvi, Karin je već nagovijestila na neki način o čemu je snaga, bilo da su to Marina ili Jerko ili možda Zoran, pa vas molim da evo, polako sažmemo. A na kraju našeg razgovora dati ću priliku Goranu Jerusu da nas pozdravi, također koji nam se uđu vremenu ipak pridružio. A sad da čujem. Čekaj, evo i gledamo. Nema, sorry, ja vratio bi se nešto što je ranije Marina rekla, kao da se moramo svi truditi na neki način i boriti za taj prostor legitimacije onoga što se danas još uvijek smatra alternativnim, u onom slučaju je bilo spominjalo se jera sa ekonomskih modela, kao da to mora postati mainstream. E pa sad, ne bih htio da ovo zvuči kao kritika, nego samo kao observacija, ja ovdje stvarno ne vidim medije, ne vidim nikoga osim možda griješim. Ja mislim da mi nedovoljno u ovom civilnom sektoru sanjamo i da imamo nedovoljnu ambiciju nekakvog našeg prodora prema javnosti ili čak neki strah od, da ne zvuči vulgarno, ali ispuštanja na neke kao niže razine, prožimanja sa pukom. Jel? Ja mislim da ovo su vrlo zanimljive teme, spomenuli smo klimatske promjene, spomenuli smo socijalnu nejednakost koja ne pogađa samo Hrvatsku, nego cijeli svijet. Ovo stvarno su legitimne teme i sigurno je nekakav mamac za puno veći auditorij nego ovaj ovdje. Ja mislim da je dio zasluge leži u nama samima, da se i u nas same trebamo krenuti kada otvaramo ove teme i očekujemo da se promjene o kojima samo pričamo preko noći dogode. Svakako to je jedan mogući scenarija s kojim možemo krenuti ili nastaviti. Neko vas, neko s publike, evo izvolite. Ovako, što se tiče obrazovanja, nešto bih htio reći. U principu, ja vas ne poznam, nikom osim s televizije, vi mene niko ne poznam. Znači, nisam dio ono što hoću reći, je da praktički ta bitka je izgubljena. Smatram da je ona izgubljena. Vi sad, svi mi znamo da tko vodi glavnu politiku što se tiče obrazovanja u Hrvatskoj, da institucije crkve drže oko 60% rukovodećih pozicija u školama, dakle tu se ne može dobiti ta bitka. To se širi sve dalje i dalje. Znači, ljudi koji su završili njihovo obrazovanje su na ključnim mjestima. U školskim odborima također oni ubacuju svoje ljude, znači nastavnike koji oni ti školski odbori zapošljavaju su, znači tu nema. Po meni rješenje je u nekoj vrsti formiranja, malo čudno zvuči, ali sekularnih škola. Razumijete, kao što postoji vjerska škola, tako napraviti sekularnu školu, samo da bude dostupna svoj djeci, kao privatna sekularna škola.
Na tome bi se trebalo. Jer to je, mislim, jedini put izlaska iz ovog, jel? Ići u sistem. To je izgubljena bitka unaprijed. Evo, hvala. Hvala vama. Ima još pitanje, još govore s publikom. Samo dvije kratke observacije. Ako sam protekli 5-6 godina neko vrijeme prebolio u Njemačkoj... Nadam se o potencijalu. O potencijalima ćeš nam nešto reći. Ovo što se tiče, ako govorimo, bolje ćemo utapati nogu, ali ako se tiče obrazovanja, ja to sad nisam pratio, pa nisam, ne pratim toliko tu temu, pa ne znam, neko vrijeme se guralo po medijima da bi trebalo uvesti poduzetništvo i tako dalje, bla bla, u škole. Ja mislim da mi sad vidimo te neke odbljeske toga što se u kor evropskim zemljama ili kapitalističkim zemljama dešava već neko vrijeme. U Njemačkoj je pred 5-6 godina oni imaju konkurs za ne riječ godine, Umwort des Jahres je izabrana riječ Ich AG, to u principu znači ja, dede, gdje imate već čitav taj, što je rekla Marina, u Foucaultskom smislu, već zaista subjektivacijski sklop gdje vas se uči da vi sebe, sve svoje resurse, sve svoje interese, emocije, hobije promatrate kao potencijalne investicije kako se bolje prodati. Znači, čitavo tijelo, svi vaši emocionalni i drugi kapaciteti su samo resursi, a vaš ego je menadžer tih resursa na nekakvom tržištu. To je ono, kao da kažem, vrlo crna, distopična slika budućnosti ljudskih bića. A ne znam, kao da kažem, pretpostavljam da je to nešto što će se prodavati pod poduzetništvo. I ta nekada će subjektivacija klijenca ići u tom nekom smjeru. A što se tiče odbora, mislim, s obzirom da je Danijela tu i tako, ja mislim da nama treba ono što prije što jača politička partija. I mislim, tu će se u jednom momentu kao mir, demokracija i tako dalje, postavit će se pitanje izgradnje masovnog pokreta i tako dalje, otvara niz drugih pitanja, neke vrst, kao da kažem, i discipline i tako dalje. Mislim, što je rekao, kako da kažem, vidimo da strana čije moto generala Glasnovića, vojnička čizma u zube i stega, da to funkcionira, a mislim, mi smo tu gdje jesmo. Tako, to je bio neki moj zaključak. Hvala, sad će Marina to dopuniti. Ne, ja ću biti operativ. Pa mijenat će posao. Je predložila da je prvi korak prema snažnoj političkoj partiji, odnosno da to fino kažemo, transformaciji naše društvene energije i naših različitih oblika povezanosti u zajedničko usmjerenje, u osvajanje i transformaciju političkih sfera tradicionalne moći. To je to. Zapravo znamo često. Sve u svemu mora se negdje to i znati i raspisati u nekom projektnom vrijedu. Cijela ideja bi bila sljedeća. Ja, kada je rekla Rada, i pričala zapravo nečem što je vrlo očito, da mi imamo zapravo u cijeloj Hrvatskoj vrlo sad lijepo razvijenih, zrelih, razigranih i kreativnih, vrlo hrabrih, inventivnih, alternativnih oblika obrazovanja, formata, već ustaljeni. Naravno da bi bilo sjajno, kao u pogledu Bitcoina, da izmislimo neke alternativne bodove koji imaju drugačiji tip punjenja vrijednošću i da se napravi neka lančana mrežna škola, jel? Koja na jednoj razini može biti škola moći za građane i građanke, a na drugoj razini možemo našim kolegama i kolegicama širom Europe, oni mogu birati, hoće li ići u Kumrovec School of Left Governance, hoće ići u Naked Island School of Left Governance ili hoće ići u Šolta School of Left Governance. Ali ideja je ta, nemojmo zaboraviti da jedna velika stvar koju svi znamo iz prakse, volja plus znanje jednako promjena. Jel? Volje, znanje, ja bih rekla povjerenje, međusobno povjerenje. I da je pitanje znanja, razmjene znanja, uzajavnog osnaživanja i povezivanja, ja bih evo Danijela odgovorila na tvoje pitanje jer si ga ti jasno postavila, ja mislim da da, ja mislim da je danas šansa za jedan novi identitetski i organizacijski model lijeve politike koji može integrirati različite ideološke opcije, frakcije, bez da dođe do u jednog ljevičara tri frakcije, a ispod toga još cijela atomizacija. Mislim da je stvarno danas puno zrelije vrijeme nego ikad. Ja gledam u sebi, mislim, gdje sam ja bila prije 20 godina, gdje sam sada i koliko smatram da ovaj kapital kojeg imamo,
a to je naše povjerenje, naša mogućnost da se smijemo, da budemo nesavršeni jedni s drugima i da večera super tulumarimo, da to trebamo pretvoriti u energiju za konkretne političke promjene. I mislim da je vrijeme za to i da mi u Hrvatskoj, što uopće nismo toga svjesni, imamo zapravo iskustvo suradnje, horizontalne suradnje, koje je zapravo jako, jako bogato. I mislim da je tu CMS jako puno doprinio, svako od nas pojedinačno, svi oni koji nisu danas s nama, i zato bih se toplo založila za transformativno, koruptivno, tranzicijske i transsubjektivne politike u budućnosti. Hvala Marina, iako je ovo zvučalo kao za okruženje kraja, ja bih ipak dala priliku Goranu Jerusu da nam se obrati, možda ne da održi svoje izlaganje, ali da nam se na neki način da nas pozdravi i da nam se ispriča ja. Prije svega stvarno ispričavam se vama što nisam stigao na vrijeme sudjelovati u ovoj raspravi, organizatorima koji nikad ne znam da mogu na mene računati ili ne mogu na mene računati. Bio sam u Novom Sadu na sastanku sa vladom, to je sad jedna druga priča. Organi mira i reda su me barem sat vremena usporili, tako da je to nekakva kontribucija u raspravi. Ja bih samo možda za kraj se nadovezao na ovo ovdje, evo, što su bile nekakve završne riječi naših govornika. Treba nam jaka politička platforma, međutim, ja mislim da niti te jake političke platforme nema bez jednog generalnog mijenjanja apsolutno svih struktura. Znači, ovim strukturima medija, politike, moći koji na ovaj ili onaj način zapravo ovise o resursima kojima upravljamo, znači o sredstvima koje imamo. Mi dok ne nađemo način stvarno izgradnje paralelnih sustava i obrazovanja i djelovanja i aktiviranja i na kraju kraja upravljanja svojim resursima, što je ovaj dio o kojem se ja treba pričati, mi ne možemo ići dalje. Evo, crtica sa današnjeg sastanka, znači u vladi autonomne pokrajine Vojvodine, vi bez problema čujete sve njih kako se slažu, kako bankarski sustav kakav je katastrofa, kako on ne služi državi, kako država zapravo bi trebala to nešto poduzeti, ali niko ne zna što bi se tu točno trebalo napraviti. Znači, dođete u situaciju gdje neko ko je nominalno suverena vlast sam isto pristaje na nešto kao na zdravo za gotovo, a što ima presudnu ulogu u upravljanju i zapravo kreiranju svih drugih odnosa u društvu. I to je ono što mislim da, nažalost, se nas nekako isto kroz i medije i ostalo stavlja u podobu, percepciju, zapravo nekakvu pogrešnu iluziju da mi političkim promjenama možemo bez ovih drugih elemenata utjecati na stvari koje se događaju. Međutim, ne možemo. Jedan od primjera je sama struktura, mi smo svi nezadovoljni kako u Hrvatskoj ide ekonomija. Sad ne želimo ulaziti u to da je Hrvatska i dalje iz ove, recimo, zelene perspektive u državama koje bi trebale bitno poraditi, zapravo i dalje žive više od nekakvog prosjeka održivosti. Međutim, ako samo gledamo način na koji ide naša ekonomija, mi uvijek krivimo vladu za to. Međutim, mi kao država sjedimo na 300 milijardi svojih vlastitih kuna koja mi sami ne upravljamo. Znači, te kune koje mi imamo, znači svi građani, poduzetnici i ostalo, stoje na računima u bankama koje su 95% u vlasništvu subjekata izvan Republike Hrvatske, znači u vlasništvu stranaca, koje kreiraju kreditnu politiku kao autonomni poduzetnici. Znači, mi sa svojih 300 milijardi kuna ne upravljamo, odnosno kad gledamo šta se događa s tih 300 milijardi kuna koje imamo, mi ih 65% plasiramo u nenamjenske potrošačke kredite, odnosno zaduživanje samih sebe. Što znači da mi sa svojim novcima sebe zadužujemo, a 35% zapravo naših novaca ide u nekakav potencijal razvoja u bilo kojem obliku poduzetništva. I ako gledate ono 65%, znači dva puta više ide u zaduživanje nego u stvaranje, mi ne možemo biti nigdje drugdje nego u spirali deficita, odnosno u minusu, i na to ne može niti jedna vlada, niti jedan premijer, nitko utjecati. Znači, kogod bio, bez obzira da to bila najprogresivnija vlada, ako nemate kontrolu nad svojim resursima, vi ste u minusu i to je to. I to je nešto što zapravo nas sve treba zapitati, a zašto mi na to pristajemo? Zbog čega mi kao građani, svako od nas pojedinačno individualno, podržava zaduživanje svog susjeda, odlazak svog rođaka u Njemačku ili ne znam, Irsku ili negdje drugdje, time što se odrekao pravo upravljanja svojim vlastitim resursima koje imamo.
A onda koje to posljedice stvara dalje radikalizacije društva i ostalo, to je jednostavno dramatično. Ja ću vam samo jedan kratak primjer ispričati i to je točno da završite, da ne bi, ja imam tendenciju se raspričati, pa je možda dobro što mi niste imali prije. Nedavno sam bio u jednoj, sa vodstvom jedna od udruga proizašlih iz Domovinskog rata i to je jedna od onih koja je zapravo često karikirana, zapravo karakterizirana kao najdesnija, kao ustašoidna, kao znači razne dalje stvari. I to su zapravo, kada malo uđete i pričate s njima, to su zapravo obespravljeni ljudi koji su tu našli kanal izražavanja svoje ekonomske frustracije. Znači, to su ljudi koji imaju ideju da bi vodili nekakav hostel ili hotel, da bi osigurali egzistenciju za sebe, za svoje obitelji, za nešto, koji su tražili od Ministarstva obrane da bi dodijeli jednu staru vojarnu gdje bi se to radilo, koji su dobili odgovor od Ministarstva obrane da vojarne više nisu pod njihovom nadležnošću, što su oni shvatili kao eto atak svoje države na sebe sami, zbog toga ako nam naša država ne može dati neku vojarnu koju ne koristi za nešto. I to je zapravo, kad vi vidite koja je to razina neznanja. Znači, oni jednostavno iz tog dopisa nisu uspjeli čitati da je Ministarstvo obrane nije poručilo da zapravo ono više nije nadležno za napuštene objekte, nego da je to sad u Ministarstvu državne imovine i da bi trebali na tu adresu uputiti uopće svoj zahtjev. Oni nisu nikad čuli da postoji nekakav Europski socijalni fond koji bi taj hostel mogao financirati kao jedan zapravo vrlo uspješan i atraktivan i vjerojatno ogledni primjer društvenog, odnosno socijalnog poduzetništva diskriminiranih skupina. Oni nisu nikad došli do nekog kojem rekao, pa evo ja ću vam pomoći, napisat ću vam projektni prijedlog za te stvari, dobiti sredstva. Oni su jedino našli razumijevanje kod ljudi koji ih onda iskorištavaju za svoje političke svrhe i koji su onda zajedno skupa sa njima etiketirani kao ustašoidi, desničari i slično. To je nešto što zapravo mislim da mi svi skupa moramo na tome poraditi, moramo dosta o tome razmisliti, jer kada bi ta ekonomska baza bila riješena, kada bi naši resursi bili pod našim vlastitim upravljanjem, kada bi oni koristili između ostalog i za financiranje, obrazovanje, kapacitiranje takvih skupina, vjerojatno bi i tih drugih sistemskih problema radikalizacije bilo puno, puno manje nego što je danas. Evo ja ću to onda stati, hvala vam što ste mi ipak dali priliku gledam za ovu završnu riječ, isprika još jednom što nisam stigao, pogotovo jer je tema mi itekako zanimljiva, što više cijela ova stvar koju radimo oko etične banke dobrim dijelom pokušava stvoriti jedan fragment te paralelne strukture koja bi bila spremna, ajmo reći, dočekati se na noge pri kolapsu sustava koji je po mom mišljenju neminovan. Znači, kada mi gledamo do koje razine je frustriranost u svijetu, to ne samo kod nas, u Zagrebu imamo samo u 11. mjesecu, u 10. mjesecu biti prilike duži period u SAD-u, kada, baš pred predsjedničke izbore, kada vi tamo pričate, izađete iz Washingtona, ne pričate sa onih 1% elita, vi čujete samo praktički sa svih strana our country is broken, our elites are disenfranchised, our system is corrupt. Znači, to je jedna tako nevjerojatna frustracija na svim razinama stanovništva, da se to jednostavno ne može opisati. I to su sve ljudi koji žele nešto drugo, ali još u većem dijelu slučajeva ne mogu artikulirati što je to drugo. A ono što daje optimizam cijeloj toj priči su zapravo svi ti grassroots pokreti od koji su neki vrlo snažni, od ne znam, Via Campesina, vjerojatno većina nas nije niti čula za Via Campesina. Via Campesina je biti najveći community pokret na svijetu koji obuhvaća milijune farmera koji su odlučili ne tretirati svoju hranu, odnosno proizvodnju hrane kao komoditi, nego kao pravo koje kao zajednica imaju, kroz potrebu stvaranja paralelnih ekonomskih sustava, kroz kriptovalute, kroz peer-to-peer financiranje, kroz razne lokalne inicijative, političke inicijative. Znači, promjena jednostavno je tu, samo to sad utrka s vremenom, da li će vam biti dovoljno snažni, dovoljno umreženi, dovoljno, ajmo reći, odgovorni i agilni, preuzeti odgovornost u trenutku kada do tog kolapsa dođe, što je sa business as usual stvarno nema. Hvala ti, Gorane, na ovom sažetku i na pretrčavanju zapravo kroz ovu temu. Iskoristila bi još mikrofon da vam se svima zahvalim i uvodničarima i vama na strpljenju i zapravo da vas zamolim da proširite glas o upisima na mirovne i ženske studije koji još uvijek traju. Pa oni koji još niste, da nam se pridružite, a oni koji već jesu, da podsjete svoje prijatelje, može i neprijatelje, studente i one s kojima ste u susretu, zapravo da
zajedno s nama dekonstruiraju sustav, osnažuju se i zapravo traže ove pukotine kroz koje još možemo djelovati. Hvala vam svima još jednom, nastavit ćemo jesti i piti u drugim prostorima.